Potpredsjednik Vlade i ministar unutarnjih poslova Davor Božinović, ministrica turizma i sporta Nikolina Brnjac te predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora Zlatko Mateša u prostorijama HOA potpisali su dokument Međunarodnog saveza za sjećanje na holokaust. Prije svega ovo je ugovor koji znači puno za hrvatski sport, s obzirom da je Hrvatski olimpijski odbor kao krovna sportska organizacija u Hrvatskoj prihvatila tri radne definicije IHRA-e, dakle Međunarodnog saveza sjećanja na holokaust. Znamo da taj savez okuplja 36 zemalja i da je Hrvatska predsjedateljica u ovoj godini i do trećeg mjeseca sljedeće godine. Dakle, mi imamo i odgovornost predsjedati sa jednom takvom organizacijom. Mislim da je sport veoma važan za prihvaćanje i implementaciju svih ideja koje, na kojima počiva svako demokratsko društvo, koje su ujedno i u zasadama hrvatskog Ustava, pogotovo kad govorimo o ljudskim pravima, manjinskim pravima. Znamo da na sportskim natjecanjima, nažalost, još uvijek svjedočimo iskazivanjima mržnje, antisemitskim, rasističkim i drugim porukama. Naravno, s jedne strane, na to država reagira kroz represivni aparat, ali ovo je puno bolji put, dakle, kroz sport, kroz odgojno-obrazovni sustav u Hrvatskoj odgajati nove generacije koje neće podleći nekakvim radikalnim teorijama, idejama kojih danas ima, koje se šire i putem društvenih mreža, jer one zapravo nikad nikome nisu donijele dobro. Sport je sam po sebi najbolja aktivnost koju mladi ljudi, pa ne samo mladi ljudi, već cjeloživotno, rekao bih, čovjek može učiniti kako bi ojačao i svoje tijelo i svoj duh, a onda iz jednog takvog aktivizma sigurno neće i ne može proizaći ništa loše. Tom je prigodom HOO usvojio i pravne neobvezujuće radne definicije antisemitizma, poricanja i iskrivljavanja istine o holokaustu, kao i definicija antiromskog rasizma i diskriminacije. Značajno zbog toga što još jednom osnažuje sve ono što sport znači u svakodnevnom životu, u natjecateljskom životu, u svem onom što ideja olimpizma znači u svjetskim razmjerima kao jedina živuća globalna ideja koja se održala kroz stoljeća, kao ideja jednakosti, fair playa, mira i jedinstva među svim narodima. I nadam se da će ovaj naš današnji doprinos tome biti koliko simboličan, toliko i važan, jer još jednom potvrđujemo naše opredjeljenje koje proizlazi iz politike i naše vlade da su svi jednaki, da svi trebaju uživati isti tretman i da su nedopustive bilo kakva odstupanja koja se tiču antisemitizma, ravnopravnosti nacionalnih manjina, drugih oblika diskriminacije, i da je to nešto što i ova vlada i ova država kroz čitav svoje postojanje oštro uvijek osuđuje i smatra nedopustivim. Ono što me veseli je da smo imali do sada i potpisivanje upravo Hrvatskog paraolimpijskog odbora, Hrvatskog odbora Saveza sportskog saveza gluhih, Hrvatskog nogometnog saveza i sada Hrvatski olimpijski odbor. To nam pokazuje koliko je sport jedinstven u borbi za pozitivne vrijednosti i koliko je uopće uloga ima sportašica i naših sportaša u promociji jednakosti i samoj promociji sporta. U pratnji ministra Božinovića bila je državna tajnica i supredsjedateljica Hrvatskog predsjedanja IHRA-om Terezija Gras, a Ministarstvo turizma i sporta predstavljao je državni tajnik za sport Josip Pavić. U ime HOA događaj je nasočio i glavni tajnik Siniša Krajač.